U Ugarevicama kod Bihaća obilježena je 81 godina od kada su Ustaše počinile zločin nad Srbima 1941. godine. Ubijeno je više od 12.000 Srba i Jevreja. Među ubijenima bilo je i mnogo djece. Iz Bihaća poruke da se zločini nad srpskim narodom ne smiju zaboraviti. Zločine Pavelićevih Ustaša Srbi pamte i danas. Zvjerska ubijanja, klanja i nastojanje da se uništi sve što je srpsko, oni koji njeguju kulturu sjećanja kažu ne smijemo zaboraviti. Kogod zaboravi svoju istoriju, ponavljat će nam se. U pomen nevinim žrtvama brojne delegacije zapalile su svijeće i položile vijence. Na spomeniku koji je izgrađen 60. godina i danas nepokošena trava i mnogo smeća što svjedoči o načinu na koji se federalne i lokalne vlasti odnose prema stratištima srpskog naroda. Ono što zabrinjava jeste i činjenica da je prije dvije godine pod okriljem turističke organizacije grada Bihaća na ovom mjestu trebalo da bude snimljen muzički spot. To je ujedno poruka i za nas, da moramo mi sami da preuzmemo brigu o svim mjestima gdje su stradali Srbi, jer je očigledno da niko o Srbima neće voditi brigu ukoliko sami o sebi ne budemo vodili brigu, i to je nešto što ćemo u narednom periodu svakako i tekako da imamo na listi svojih prioriteta. Ne damo da preko kostiju, preko ovog pozivnog grada u kojem ima 14.500 nevino pobijenih ljudi, sade, šenluče, vesele se. Bihać je sinonim stradanja srpskog naroda u Drugom svjetskom ratu, jer je cilj na ovom području bio uništiti sve što je srpsko, poručeno je sa obilježavanja stradanja. Stradao je srpski narod samo iz jednog razloga, što su Srbi i što su pravoslavci. Prema popisu iz 1931. godine u Bihaću je živjelo 17.178 Srba. Popis iz 1953. godine svjedoči da je samo u Bihaću pobijeno 6.643 Srba. Među žrtvama je i veliki broj djece. Prema britanskim izvorima u Garavicama je za tri mjeseca ubijeno 14.500 civila, što ovo stratište stavlja na drugo mjesto po broju žrtava u BiH u Drugom svjetskom ratu.